Ugostiteljska škola Opatija, koja je ujedno regionalni centar kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva, svojim je učenicima kroz iskustva uspješnih turističkih radnika pokušala približiti rad u turizmu. Pokazati im u stvari koliko je to lijep posao. Sad su imali priliku možda malo više poslušati nekakve i naša iskustva, naše priče i početke naše karijere, koje isto nisu bile jednostavne i taj put nije samo jedan pravac. Svako od nas koji je ovdje bio prisutan ima neko svoje i profesionalno i životno iskustvo i mislim da je vrlo važno prenijeti im poruku da trebaju biti ustrajni, da trebaju jako puno učiti, stjecati nova znanja i ne samo u školi nego i kad završe, kako bi bili izvrsni u svom poslu. Ugostiteljska škola organizirala je tako dvije panele rasprave na temu izvrsnosti u turizmu, koje su bile namijenjene učenicima smjera turističko-hotelijerski komercijalist i slastičar. Meni je na panelu bilo zanimljivo. Naučili smo neke nove stvari što nas je zanimalo, smo pitali i zanimljivo iskustvo. Dalo mi je neku potporu kako ići stepenicu dalje i neku isto potporu da kao podršku da se ne moram ničega bojati. Dojmilo mi se to da bih htjela ići dalje, kao što su i panelisti govorili, da su od dna, ajmo reći, došli na neku visoku poziciju s fakultetom i sa poslom, ono, od pranja suđa do menadžera tipa. I to bi ja tako htjela. I potrudit ću se za to i vidjet ćemo šta će biti. Sliku o radu u turizmu ovi su učenici već stekli kroz praktičnu nastavu koju odrađuju u opatijskim hotelima i restoranima. Pokušavamo omogućiti djeci iz škole održavanje praktične nastave kod nas što je više moguće i naravno nudimo im zaposlenje nakon završetka škole, sigurnost, stabilnost i da grade priču najveće turističke kompanije na Kvarneru. Hrvatska se već nekoliko godina suočava s nedostatkom kadrova u turizmu i ugostiteljstvu. Najveći izazovi, a to će se složiti svi kolege sa mnom, je u stvari u potrazi za pomoćnim kadrom. Svima nama u sezoni imamo jako velike potrebe za pomoćnim kadrom, a to je nešto sa čime se svi borimo trenutno i koristimo režime dozvola, uvoza radne snage i slično. Dobrog radnika se može naći u Hrvatskoj i zadržati ga ukoliko mu se omogući cjelogodišnje zaposlenje, ističu hotelijeri koji će već sljedeće godine zaposliti i dio učenika Opatijske ugostiteljske škole.